Možda nije ogledna godina, no ovotjedni posjet premijera Zorana Milanovića i ministra poljoprivrede Tihomira Jakovine tvrtki Impuls Commerce dokaz je da u svojoj sredini imamo jedno uistinu respektabilnu poljoprivrednu proizvodnju. Na 200 hektara dominira jabuka, a plan je investitora ozbiljnije se pozabaviti proizvodnjom kruške. Jedinstven primjer u Europi po svojoj veličini, ali i po tehnološkom procesu po kojem se ona odvija. Znači, bez vode jednostavno, mi smo inače taj projekat navodnjavanja shvatili prije 8 godina, znači da bez vode nema ništa i na osnovu toga smo napravili ovo što vidite iza nas, ovo akumulacijsko jezero. Jedno nam je dole, kada pogledate, istih kapaciteta, znači naš cijeli sustav je trenutno pod navodnjavanje, znači takozvani kap po kap. Iduće godine završit će se pokrivanje kompletnog nasada mrežama koje štite od tuče, a tu je i moderni sustav zaštite od mraza. Isti, međutim, ove godine nije došao do izražaja. Naime, djeluje do temperatura od -7 stupnjeva, a kada se dogodi da u travnju ona padne ispod -11 i u ovakvom voćnjaku moraju se zbrajati štete. Gledajte, ove godine šteta u voćnjaku je, recimo, mi smo očekivali da je bila godina kako treba, negdje između 6 i 7 tisuća tona. Šteta je 85%. Evo, imat ćemo negdje oko 1200, možda do 1500 tona. Negdje, znači, te konzumne, takozvane prve klase, očekujemo negdje oko 500 tona. Ovo ostalo će biti sve manje više industrije. Ove godine to malo jabuke što je ostalo na stablima sigurno neće biti problem plasirati. U Impuls Commerceu ističu da niti u punom rodu nemaju problema s plasmanom jabuka. Plasman je nije uopće upitan. Mi smo sad u razgovoru sa premijerom rekli, naši proizvodi se već nalazi kod ovih trgovačkih lanaca kao Kaufland, Lidl, Billa. Ja sam rekao ministru, uopće nije problem prodati hrvatski proizvod. Često naši ljudi kažu kako je to problem, ne može se izaći. Mi da možemo količinom kojom trenutno ne možemo, mi bi bez problema pokrili Kaufland ne samo u Hrvatskoj nego i šire. S tim što mi 2014. očekujemo urod negdje oko 10 do 12 tisuća tona jabuke i kruške. Jer mi smo se jednim dijelom fokusirali na krušku koje jako malo ima u Hrvatskoj, a koja je recimo cijenom, pa usudio bi se reći, duplo profitabilnija za proizvodnju nego jabuka. Osim proizvodnje u Trnjanima raspolažu sa 7,5 tisuća tona skladišnog kapaciteta u hladnjači u Zagrebu. U planu je proširenje kao i izgradnja distributivnog prodajnog centra, a cijeli ciklus zaokružit će se preradom. Znači, od te takozvane industrije koje ćemo mi imati poprilično svake godine, to je normalno, mi želimo sve te naše kapacitete preraditi što kroz pekmeze, rakiju, sokove, tako dalje. Znači, i broj 1, pošto smo se fokusirali na krušku, mi mislimo za 1-2 godine napraviti brend svoje rakije. Potpunim zaokruženjem ciklusa ova će se investicija popeti između 25 i 30 milijuna eura. Jednim dijelom financira se kreditom HBOR-a, u čemu su, ističu, Impuls Commerceu imali pomoć države, kao i za financiranje jednog dijela kroz evropske fondove, poput SAPARD-a i aktualnog IPARD-a. Aktualna politička situacija i priča oko zaduženja grada Nove Gradiške, koja još čeka konačni rasplet, bile su neke od tema konferencije za novinare HDZ-a. U najjačoj oporbenoj stranci u Novogradiškom gradskom vijeću imaju jasnu viziju raspleta nakon svih događanja. Gradonačelnik treba odstupiti s mjesta gradonačelnika. Predsjednik vijeća treba ne odstupiti samo s mjesta predsjednika vijeća, nego uopće iz vijećnice. Zbog, kako ističu, nezakonitog zaduženja i nenamjenskog trošenja novca definirali su i 4 jasna zahtjeva. Što prije javno raščišćavanje svih nepravilnosti oko kreditnog zaduženja koje su grad Novu Gradišku posljednjih mjeseci opskrbile nepopularan status medijskog grada slučaja. Drugo, brzu i učinkovitu reakciju pravosuđa i nadležnih državnih institucija, budući da su protiv SDP-ovih gradskih čelnika podnijete kaznene prijave zbog sumnje na krivotvorenje odluke u gradskom vijeću. To je naše saznanje. Ukoliko one nisu podnijete, tražimo hitnu intervenciju državnih institucija da se ispita ovaj slučaj. Treće, konkretnu političku odgovornost i sankcioniranje svih aktera i uzročnika ove afere, te posebno utvrđivanje ili pritom bilo i nenamjenskog trošenja novca. I kao četvrto, što skorije razrješenje ove krize na jedinom zato mjerodavnom mjestu u gradskom vijeću. Samim činom povlačenja suglasnosti vlada je jasno dala do znanja što se ovdje dogodilo, ističu u Novogradiškom i Brodsko-posavskom HDZ-u. Posljedice bi, pribojavaju se, prvi mogli osjetiti sami građani. Banka će zasigurno već sljedeći tjedan tražiti svoju naplatu novaca nazad. Na koji će to način grad uraditi, to je veliko pitanje.
Ukoliko ne bude ti novaca, banka će mu blokirati račun. I nije samo što neće dobiti ljudi u gradskoj upravi koji su suodgovorni ili su znali, a šutili su cijelo vrijeme, neće dobiti ni socijalnu pomoć, oni ljudi kojima je najpotrebnija, a vidite u kakvim vremenima živimo, neće dobiti plaće ni tete u vrtiću, neće dobiti ni u muzeju, neće dobiti ni u knjižnici, ni u veleučilištu, neće dobiti nitko ništa. A novci su potrošeni. I to nije prvi primjer netransparentnog donošenja važnih odluka u Novoj Gradiški. Sličan stil upozoravaju u HDZ-u, prisutan je tijekom cijelog mandata. Bilonić ističe da je u posljednjem primjeru proradila savjest dvojici vijećnika SDP-a, a HDSSB izlaskom iz koalicije tek kupi političke bodove. Za sve što su do sad učinili, podjednako su odgovorni, zaključuju u HDZ-u. Sada, godinu dana prije izbora, nastoji se presložiti politička scena, nastoje se oni koji su 3 godine sudjelovali na ovaj način, ignorirajući i izigravajući zakonski poredak Republike Hrvatske, nastoji se u biti na neki način amnestirati i pilatski oprati ruke. To će, nadaju se, u HDZ-u građani znati prepoznati na idućim izborima, posebno jer bi, strahuju, nakon grada slučaja Nova Gradiška mogla postati i grad stečaj. Na originalan način hrvatski su laburisti jutros pokušali doznati što muči Brođane. Na gradskoj tržnici otvorili su knjigu žalbe. Građani neposredno mogu iznijeti svoje probleme koji ih muče. Oni se uglavnom odnose na naselja u kojima žive, a i na, recimo, sam grad, što bi trebalo popraviti, napraviti, urediti da bude bolje. Evo što su prvih pola sata akcije građani Slavonskog Broda primijetili i prigovorili. Grijanje vode plaća se toplini, odnosno 2 puta se plaća topla voda. Zašto? Naselje Livada 1, Livada 2 grade asfaltiraju ulice u kojima ima 1 ili 2 kuće, a tamo gdje ih ima preko 20 ostaju neasfaltirane. Zašto Slavonski Brod ima manje zaposlenih danas nego što je sam Đuro Đaković zapošljavao 80. godina prošlog stoljeća? To je samo kap u moru problema s kojima se Brođani suočavaju. Cilj laburista bio je izravno doznati što ih muči i tako pokušati pokrenuti i njihovo rješavanje. Trudimo se biti s građanima, razgovarati s njima, vidjeti što ih muči i kada dođemo u poziciju da im pomognemo, mi ćemo to svakako napraviti. Knjiga žalbe ujedno i naziv akcije koja je danas službeno počela. Srijedom i subotom na frekventnim lokacijama u gradu laburisti će dati mogućnost građanima da iskažu svoje probleme ili postave pitanje gradonačelniku. Mi ćemo na kraju akcije zatražiti odgovor od gradonačelnika na postavljena pitanja. Na ovu akciju, kažu, potaknula ih je iznimno loša gospodarska situacija, no i sukob gradonačelnika i gradskog vijeća. Zbog svega, kažu, trpe građani Slavonskog Broda. Političari se bave više sami sobom nego onime za što su i građani izabrali. Dakle, po prvi put u 150 godina je zabilježen pad broja stanovnika u gradu, a naša županija je zadnja po prihodu po stanovniku u Republici Hrvatskoj. Laburisti će tijekom rujna razgovarati s Brođanima i njihove probleme prezentirati lokalnim vlastima. Žele im, kažu, otvoriti oči, jer oni očito ne vide probleme kako ih vide i doživljavaju građani. Nije neka mudrost kako sve ima svoj rok trajanja, no ukoliko nešto što više ne djeluje kako je zamišljeno ugrožava čak i ljudski život, svaka šala nestaje. Upravo problem takve prirode imaju i stanari u naselju Slavonije 1, gdje dotrajale krovne ploče siju opasnost. Stvar je u tome što su to takozvane salonit ploče, to je cement azbest. Takve ploče, one su opasni otpad. To je prva stvar. Druga stvar što su oni imali, njihov vijek trajanja izašao negdje prije 10 godina su one počele pucati. I onda prije nekoliko godina stavio je taj jedan komad koji je prijetio pasti dolje. Ja sam zvao stalno servis našeg upravitelja i našeg predstavnika i obavještavao je, to je trebalo možda godinu i nešto, oni nisu ništa poduzeli, jednostavno su prepustili da to riješi vjetar i gravitacija.
Puhnuo je vjetar i to je palo tu dolje i onda kada je to palo ja sam to uslikao i tako. Jel? Godinama stižu obećanja o renoviranju, no ništa se ne poduzima. Kako kaže gospodin Kolek, slovo zakona je jasno i sanacija krovišta bi trebala imati prioritet. Osim onih očitih opasnosti za prolaznike, ovakvom situacijom u nezavidnoj poziciji se nalaze i sami stanari. Tu imamo opasnost od toga što potrgani krovovi, znači mogu ulaziti golubovi što i ulaze, jeli, i golubovi i šišmiši, imaju sada i žohari, znači potencijalni izvoz zaraznih bolesti. Jeli, puno toga se tu prijeti puno opasnosti. Jel? Ovlašteni servis unatoč obećanjima izbjegava dolazak i popravak krovišta, a zakon je nažalost nedorečen, pa nema bojazni od kazni. Nije riješeno nešto zakonom da sada postoji nekakva kazna da zakonodavac prisiljava upravitelja zgrada da rješava takve probleme. Jedini način je taj da mi stanari dižemo tužbu protiv upravitelja zgrade zbog nemara i zbog neizvršavanja svojih obaveza. Dokle ćete čekati? Hoćete li to i napraviti? Pa sad ćemo vidjeti, ja se moram dogovoriti sa ostalim susjedima, kako će biti, ako se oni pojave i ako to budu radili, to će biti dobro. Ako ne, ja ne vjerujem da ćemo više od tjedan dana čekati. Mi ćemo u svakom slučaju, čak i jučer bilo prijedloga od strane stanara da se mijenja upravitelj zgrade. Mislim, stano servis, ovo je njima negativni publicitet. Oni ako su pametni i ako žele to pretvoriti u dobar publicitet, oni bi to trebali što prije riješiti, što kvalitetnije. I dok čekamo rasplet situacije, možemo tvrditi da ovakvih problema koji samo čekaju na eskalaciju ima mnogo, a vrijeme neupitno ide. Sve je dobro dok se ne dogodi tragedija. U Bosanskoj Posavini počelo je trodnevlje kojim se obilježava 2 desetljeća izgnanstva Hrvata s tog područja. Na području Derventskog dekanata 15 je župa čiji su se svećenici ovu obljetnicu odlučili obilježiti trodnevnim programom. Prvi u nizu bio je sinoćni križni put u Velikoj Brusnici. Želja je bila, ističe domaćin župnik Marko Hrskanović, ujedno i dekan, tradicionalnu katoličku pobožnost povezati sa sudbinom Hrvata Bosanske Posavine. Prije rata ovih 15 župa brojilo je gotovo 50.000 Hrvata katolika, danas ih je ovdje tek nešto više od 1000. Pa je to normalno? 1:50. Onda neki će reći, pa eto, ne vraćaju se. Vraćam se opet na ono pitanje šta je učinjeno da se vrati. Povratak treba osmisliti. Povratak nije samo to naći nekog donatora po mogućnosti iz svijeta da nas ne košta ovdje u blizini, iz svijeta pa da nam dadne nekoliko tisuća maraka kako bismo krov na kući. To nije povratak, to nije nikakav plan. To je demagogija, rekao bih. Ja smatram da naši ljudi, svi oni kojima je, a to znači mi, Hrvati, mi, katolici, mi koji živimo na ovome, ili programi i tako dalje, moramo smišljati planove. A osobito oni kojima je povjerena dužnost da razmišljaju i da se bave tim društvenim poslom, to su političari. Jedan od hrvatskih predstavnika u vladi Republike Srpske ističe da je u prvih 5 godina učinjeno sve kako bi se onemogućio povratak. 20 godina kasnije, poručuje ministar Čordaš, ne treba gubiti vjeru. Mi smo poboljšali neke stvari pa i sredstva kad su u pitanju sredstva za povratak, međutim to su sigurno mala sredstva. Mi možemo uraditi 10% od onoga što je protjerano. Moraju se ljudi sami angažirati i moraju shvatiti da pomalo moraju sami investirati u svoje i da će im se to sigurno višestruko vratiti. A što se tiče institucija, na nama je da im osiguramo sve preduvjete, da nemaju nikakvih problema od sigurnosti do bilo koji drugi. Od sigurnosnih svakako su veći problemi egzistencijalne prirode, koji su najveća kočnica povratku Hrvata. Ako želimo, na primjer, svoje, zašto da se ne vrati? Svako na svoje. Zašto da ostavimo svoju djedovnu, napuštamo, zbog čega? Ja sam se vratio, znači dao sam nadu mladim ljudima, želio sam, na primjer, da danim ljudima poticaj. Ja sam vratio sa 3 djece i pošli sam u školu ovdje i sve, ali ne od toga ništa. Kad ljudi nemaju od čega da žive, nemaju šta da rade, nemaju gdje da se liječe, onda o obrazovanju nećemo ni pričati, jer škola i ne postoje na ovim prostorima. Tako da, nažalost, iako sam se vratio, uložio sam dosta sredstava i svega, i truda, i volje, elana postoji, čak i djeca su bila tu izvjesno vrijeme. Nema mogućnosti. 14-godišnji Dragan Brekalo živi u Derventi. Jučerašnji događaj u kojem je nosio zastavu svoje župe Svetog Juraja mučenika za njega ističe bio velik, no u gradu u kojem odrasta volio bi da je malo drugačija situacija. Koliko ima tvojih vršnjaka Hrvata u Derventi? Ne znam, nije. U Derventi ne, nije da. Ja sam jedini. Mislim, moji vršnjaki.
Crkva ostaje ta koja u Bosanskoj Posavini kroz blagdane i razna obilježavanja poput i ovog trodnevlja okuplja Hrvate u nešto većem broju. Mi, crkva katolička, svećenici, propovjedamo nadu. Mi tražimo ovih dana osobito od drugih da nam odgovore je li opravdana naša nada koju propovjedamo. Da ne ispadne nekako kao da mi prosipamo neku demagogiju. Mi vjerujemo u budućnost ovih krajeva. Stoga je ovo trodnevlje i ponijelo ime Dani molitve i nade. Nastavljeno je danas velikim koncertom Zagrebačke filharmonije i akademskog zbora Ivan Goran Kovačić u Derventi. Vrhunac je sutra na Plehanu gdje će svetu misu prognanika s biskupima predvoditi kardinal Vinko Puljić. U malom slavonskom selu Kupina svake godine na crkveni god Svetoga Bartola održava se smotra starog običaja pod nazivom Kolo na Bartolovo. Program je započeo u prijepodnevnim satima svetom misom, nakon koje je održan blagoslov konja i zaprega. Ipak većina mještana i njihovih gostiju s posebnim veseljem iščekivala je večer, kada je program nastavljen nastupom kulturno-umjetničkih društava. Ove godine smo na 5 društava, inače smo uvijek tako na 4 do 5 društava. Ove godine tu su nam naši već standardni gosti, naši župljani, kud Ivan Filipović Velika Kopanica, tu je kud Tomislav Donji Andrijevci, kud Crkvari iz Orahovice, kud Vrba Donja Vrba i kud Smilje iz Slavonskog Broda. Iako je u pitanju malo selo, mještani Kupine posebno su ponosni što su uspjeli sačuvati ovu tradiciju i proslaviti dan Svetoga Bartola kako su to činili i njihovi stari. Ovo mogu reći 14. puta, znači 14. kolo na Bartolovo, već 14 godina smo uspjeli sačuvati jedan dio naše tradicije, a to je upravo igranje kola na Bartolovo, na kirvaj, na jedan kirvaj, to je jedinstveni smo, ja mislim, u cijeloj domovini po tome, tako da ja se trudim i nadam se da će i dalje tako ostati, da ćemo biti na godinu i na 15. Ovoj kulturnoj manifestaciji prisustvovali su i predstavnici Županije Brodsko-posavske. Niti nesnosne vrućine nisu spriječile zamjenika župana da uživa u cjelodnevnom programu Kola na Bartolovo. Lijepo je danas biti ovdje u Kupini jer stvarno ovdje se osjeti jedan onaj pravi šokački štih. Iako je suše, iako su ljudi u problemima, ljudi imaju taj duh i štih da se okupljaju. Naravno da očekujemo da će svi koji su u ovom okruženju posjetiti ovu manifestaciju, da će zapljeskati svim kudovima i da će uživati u pjesmi i plesu. Velika Kopanica još jednom se potvrdila kao općina koja naglašava važnost očuvanja kulturne baštine. Uz kolo na Bartolovo i smotru starih običaja vidit će se na Svetog Iliju, koja cura ima džuvegiju. Kroz nekoliko tjedana predstoji još jedna kulturna manifestacija. Kao što ste kazali, evo danas sutra, za 2 nedelje vidjet ćemo se u naselju Beravci, gdje ćemo na kraju sve ono što od jabuka, voća, povrća možemo imati, da to zdrobimo, da možemo sve spremiti za zimnicu, jer ipak sve će to dobro doći i da možemo lijepo i ugodno na miru provesti onaj dio ostali dan. Nema domaćinstva u selu Kupina koje jučer nije imalo otvorena vrata za sve goste. Nakon nastupa kudova i kola na Bartolovo, u kojem su svi zaplesali, uz dobro društvo i bogat slavonski stol, zabava se nastavila do dugo u noć. Škola rukometa Brod nakon nekoliko neuspješnih pokušaja uspjela je nedavno s najmlađim kadetima osvojiti naslov pobjednika na završnici sportskih igara mladih u Splitu. Trener Predrag Šimić s dječacima rođenim 2000. i 2001. godine uspio je doći do vrijednog rezultata, koji će najmlađim kadetima škole rukometa Brod biti veliki poticaj u daljnjoj karijeri. Ova ista ekipa na prvenstvu Hrvatske, koja je u svibnju održana u Slavonskom Brodu, je među 20 klubova osvojila 13. mjesto, što je tada bilo nerealno, a sada su u Splitu mladi Brođani potvrdili svoju kvalitetu. Recimo u Brodu je malo to prošlo sve nesretno, utakmice neke su izgubljene po 1 razlike. Sad smo imali priliku za uzvrat biti. Još smo u Split na jedan jako dobar turnir, malo drugi oblik natjecanja kroz sportske igre, ali 17, čini mi se 17 jakih ekipa, znači sve županije Hrvatske. Čak su se neke spajale, recimo Virovitica, Slatina, te 2 ekipe su došle zajedničko, njih smo izbacili u četvrtfinalu. Nisam očekivao rezultat, ali odlično je ispalo. Nadali smo se da ćemo biti prvi, sa Slatinom nam je prelog smo odmah pobjedili, nakon toga smo igrali sa Slatinom, bila je napeta utakmica, smo pobjedili isto. Šibenik smo potrudili najviše što možemo da pobjedimo i
protiv Petrinje je bilo najteže zato što smo cijelu utakmicu smo igrali izjednačeno, smo ih na kraju pobijedili. Škola rukometa Brod je prvo u osmini finala s 21-8 nadigrala Prelog, dok je u četvrtfinalu sa 16-11 svladala Slatinu. U polufinalnom susretu za medalju mladi Brođani su sa 17-11 bili bolji od Šibenika, a nakon toga u finalu sa 14-12 od Petrinje. Domagoj Seifert je s prosjekom od 5 golova u svakoj utakmici bio najučinkovitiji igrač kod najmlađih kadeta trenera Šimića. Naša snaga najveće ekipe je to što igramo složno, složimo neku taktiku, onda napravimo i zabijemo gol. Naš cilj u budućnosti je da postanemo veliki sportaši i da igramo za neki veliki klub. Na završnici sportskih igara mladih u Splitu bili su i kadeti škole rukometa Brod rođeni 1998. godine, koji su na kraju osvojili 5. mjesto, premda su zaslužili bolji plasman. Naime, oni su prvo u osmini finala s 31-15 nadigrali Dubrovački Lapad, da bi s Buzetom u četvrtfinalu 2 minute prije kraja vodili s 13-11. Međutim, uporni Istrani postigli su 2 gola, te susret završio s 13-13, dok je Buzet bio uspješniji u izvođenju sedmeraca. Nesreća je fula na 3 ili 4 penala i trebali su plasirati polufinale i ispali smo. Oni su već krenuli 1.8. sa pripremama, znači spremaju se za mlađu kadetsku ligu Hrvatske, a ovi manji imaju sad nešto malo odmora i onda kreću kad krene škola. Upravo će ova generacija mladih rukometaša rođenih 98. godine od jeseni krenuti u natjecanje jedinstvene Hrvatske lige za kadete.